U moru poskupljenja ipak ima i primjera koji oduševljavaju. Povodom 25 godina kontinuiranog rada, pekara Arena na Turniću od danas pa do 31. ožujka bijeli kruh prodaje po cijeni od 60 centi. Mene je umirovljenika puno znači. Ima malo mirovinu. U svaka doba, znači oko Božića, oko Uskrsa, uvijek ima nešto, uvijek može ljudima pružiti nešto, wow. Pogotovo danas. Danas se kruh otišao u strašno velike abnormalne cijene i visine i rijetko ko od ovih starijih ljudi si danas može svakodnevno priuštiti topal kruh, nažalost. Meni osobno ne znači puno, ali svim penzionerima i onima koji su u takvoj situaciji znači. To je odlična gesta, svaka čast. Znam da je i prošli Božić imao i to. Svaka mu čast, evo ja skidam kapu. Malo je tako. Prosječna cijena kruha danas doseže čak i 1,60 €, ali nije samo kruh taj koji građanima zadaje glavobolje. U ovim sitnim dnevnim stvarima, recimo kruh, mlijeko, jogurt, brašno, šećer, da ne idemo dalje. Mislim, imamo prilike ono, gdje su cijene otišle za 30, 40, 50, 60%. Pa najveće na hrani. Hrana je otišla u nebo. Sve. Ja radim vani i jednako i vani, jednako i kod nas. Sve je otišlo 20%. I nemojmo se zavaravati. Ovo što pišu novine, to je trlava volan. Pa osjetimo mi po svemu što se tiče računi, jesu kakvi jesu, a ovo drugo što ostane, stoji nešto eura, to je za sve. Potez riječkog pekara jedan je od načina na koji mali poduzetnici pokazuju kako se na jednostavan način mogu osmisliti djelotvorni socijalni programi.